pozdrav svima. Superior 4 proteine pred nama. Zašto to moj izbor? Zato što imamo unutra 4 vrste proteina. Imamo whey protein koncentrat, imamo mliječni protein, imamo hidrolizat goveđeg proteina i imamo glutamin peptide. Možemo ga koristiti bilo koje doba dana, u bilo koje svrhe, da li je to za doručak, da li je to kao zamjena za obrok, da li je to nakon treninga, prije spavanja, nebitno jer mu je sastav odličan, ima 64 grama proteina na 100. I ova malina jogurt koji imamo ovdje ima samo 1,3 grama šećera na 100 grama. I mi ćemo sad od toga napraviti jedan doručak. Ovdje smo mlijeko zgrijali, zobene smo već umiješali unutra, jer ja volim da se to malo ovako razmoči prije nego što krenem jest. Tu imamo 130 grama zobenih. I stavit ćemo, pa sad ćemo vidjeti koliko ćemo staviti. Stavit ćemo ovako jedno 2-3 mjerice proteina. Meni ovaj okus osobno odličan, međutim imate i drugih okusa. Ovako imate, znači, kikiriki, karamela, imamo čokolada lješnjak, ovo je malina jogurt, imamo kukis i mango breskva. Jel? Svi su sastav, znači, isti. Evo, stavili smo 120 grama proteina, ovdje to nam je sasvim dovoljno za doručak, točno ovako promiješat. I spremni smo za jelo. I još jednu stvar ću vam reći. Požurite prije nego što nestane sve, jer je sada trenutno na akciji, i to na brutalnoj akciji. 3 kile koje su bile 500 kuna, sada su samo 299, i ako na to još upišete kod EVA10, dobit ćete još 10 popusta na već sniženi proizvod, stoga navalite.